Bosna i Hercegovina 1. ožujka slavi Dan nezavisnosti. Prošlo je 30 godina od kako su građani skoro dvotrećinskom većinom na referendumu odlučili da njihova zemlja proglasi nezavisnost. Ovu jubilarnu godišnjicu bogatim će programom proslaviti i Bošnjaci u Istri. U prostorima Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine u Puli danas je predstavljen program obilježavanja jubilarne 30. godišnjice Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ključna je riječ u proslavi ove velike obljetnice – zajedništvo. Ovu godišnju manifestaciju obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine zajednički obilježavaju sva vijeća općina i gradova kao i sve udruge Istarske županije u suradnji sa kulturno-umjetničkim društvima i svi ćemo znači obaviti taj središnji dio prijema koji će se desiti u Poreču. Na prijemu u Porečkom obrtničkom domu zbog epidemiološke situacije moći će sudjelovati 50 ljudi uz predočenje COVID potvrda, a od programa valja izdvojiti recitacije polaznika bosanskog jezika osnovnih i srednjih škola iz Labina, Buzeta i Pule, nastup folklorne skupine Buzetski biseri te kantautora Amira Rešidovića. Čast i zadovoljstvo i još posebno, još jednom naglašavam zadovoljstvo da zajedno radimo. Jer pojedinačno ne ide ništa, ekipno mnogo bolje, mnogo veći rezultati i mi smo se u Poreču potrudili da to bude baš na jednom nivou i kao i uvijek uz podršku i suport vodstva Poreča, gradonačelnika i službi koje su odgovorne za te stvari. Zajedništvo ovdašnjih manjina posebno veseli jer je u suprotnosti s onim što se događa u matičnoj državi, dodala je predsjednica Bošnjačke nacionalne zajednice Pule i Istarske županije. Nažalost, ove godine i nakon 30 godina opet se taj dan neće u našoj matičnoj državi obilježiti jedinstveno i na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine, nego samo u njezinom jedinom dijelu. Nadamo se da će se to promijeniti, a nekako mi se čini da mi manjine bolje surađujemo ovdje u Istri među sobom nego što te isti ljudi surađuju u svojoj matičnim državama. Dodajmo još kako će se, osim u Poreču, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine slaviti i u Puli i to također 1. ožujka u 19 sati u hotelu Pula.